Ovoj temi nastavljamo dalje u studiju. S nama je bivši ministar zdravstva, ali i liječnik Rajko Ostojić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, poštovanje. Vi ste čovjek iz sustava, da. Bili ste ministar, možete razumjeti i poziciju ministra Beroša kada su u pitanju zahtjevi udruga, sindikata, kad se rade pregovori oko plaća. Što se dogodilo da liječnici sada ponovo prijete štrajkom? Pa on je kriv. Zato što je dizao koeficijente tijekom zadnje dvije godine sporadično uskim grupovima što zdravstvenih, što nezdravstvenih djelatnika. To sam komentirao tu legalno, sad smo polu ilegalno. Nekoliko puta, šalim se naravno, nekoliko puta. Sjetite se, hitne, štrajk, dižemo. Sjetite se, sanitet, koeficijente dižemo. I upozoravao sam da će time doći do disbalansa. On je kriv. To se rješava u bloku ili se ne rješava. Njegova izjava, dobro, citiram. Ali oprostite, liječnicima se isto dizalo izvan tog bloka. Da, pa kažem, sporadično. Onda su liječnici šutili dok nisu ostali na kraju. Određenom skupinu liječnika, ne svima. Dakle, ali ono što je nevjerojatno, on je sad dao izjavu. Nekima smeta inflacija, citat završen. Pa to je izjava gluposti ove godine, ako ne desetiće. Pa naravno da smeta inflacija, njemu ne smeta. Ili on ima crnu lovu? Ja se nadam da nema. Dakle, svi mi koji živimo od rada, svi mi koji živimo od jučer sam dobio plaću i već sam u minusu. Naravno da mi smeta inflacija. I govoriti da je raspon od 6-39%, pa ovima koje plaća ide... Ne, skoro do 40%. Super da je do 40%. Ali kome se plaća diže u zdravstvu za 40%? Ne znam, ali nek se diže 40%. Ali ja gledam ove kojima se diže 6-7-8%, a inflacija je bila puno više. Dakle, izjave su mu nelogične, on čita, slabo čita, ili mu je slabo napisano, ili treba promijeniti dioptriju, ali naprosto bolje da ne izišao vani. Napravio je ponovo cijeli niz grešaka da, ja inače neću štrajkati, da kažem, ja nikad nisam štrajkao, mislim da to nije rješenje, ali cijeli niz njegovih nečinjenja, pregovora, obećanja, ludom radovanja na kraju, su se pokazale. Dobro, dakle, ali što kažete na ovu argumentaciju? Kažem, i sami dolazite iz sustava, liječnik ste, pa to vidite na platnoj listi. Dakle, koliko su se povećavale plaće koje ministar spominje? Da su se u zdravstvu najviše uložilo, najviše su rasle plaće od svih drugih mogućih sektora? To naprosto nije točno. Rasle jesu, nisu točno, rasle su veće plaće zbog porezne reforme koju je počeo Zdravko Marić, a nastavio ministar Primorac. Svima koji imaju, sad vas lažem, na 13.000 kuna neto ili 12.500, to ne znam. Tako da je jedna grupa liječnika ušla u taj dio, ali veliki dio nije. Prema tome, sramotno je da liječniku po koeficijentima jučer, a on kaže da su to koeficijenti izvanredno, raste plaća 6-7%. Sramotno. S druge strane, svaka čast bolničarima 19%, spremačicama 25%, svaka čast ministre tako treba, ali za liječnike, sestre, katastrofa, loše, nezadovoljavajuće. Čuli smo danas od liječničkih udruga, oni kažu da je 20% nekako pristojno ono što oni očekuju, da sve ispod toga je sramotna ponuda vlade. Pa, mogu se reći 100%, naravno, 50%. Naravno da oni kažu idemo na pregovaranje, idemo na optimum, dakle za njih je optimum 20%, oni bi sigurno pristali puno manje. Dakle, pregovori, tri temelja načina pregovaranja su optimum, bottom line. Dobro, ajmo biti realni, po vašem mišljenju što... Inflacija plus 1-2%, da će proći na inflacija. Znači 10, između 10 i 12%. Pa tako je, pa to je logično, to je za život. Ako želite zadržati kvalitetu života ovoga, ako želite zadržati liječnike. I kolega Lujetić, predsjednik komore, je u pravu, nikad više liječnika nije otišlo. Umjesto se vraćaju nazad. Jel, umjesto da jedinice lokalne samouprave i država napokon daju liječnicima stanove, osobito bogate gradove i bogate županije kao što je Istarska županija, Dubrovačko-neretvanska županija, a koje su deficitarne sa sestrama i sa liječnicima. U Splitu nedostaje. Splitu sada, u nažalost sada već i Splitsko-dalmatinska, ali govorimo ove dvije krajnje, da ne govorimo o Slavoniji, sada liječnici idu vani. Pa to je nedopustivo. Mene su kao ministra, jer smo tad bila prva godina kad su liječnici izlazili vani, nije ih bilo ni 100, bilo je 70-80 koji je prve godine i druge godine otišao vani. A sada je otišlo skoro 150 liječnika. To je trećina generacije. To su ove velike bolnice. Kao da Koprivnička bolnica ne postoji. Bjelovar bolnica ne postoji. Zašto ne postoji? Otišli ljudi u Europu. Dobro, ide li samo zbog plaća ili zbog i drugih uvjeta rada? Vidjeli smo danas plaće i dogovor oko toga je samo jedan dio problema, jer u ovih 9 mjeseci koliko su liječnici čekali da dobiju neke pozitivne odgovore od onoga što im je ministar obećao, nije se ispunilo po njihovim tvrdnjama ništa. Ministar kaže da je to sad sve u nekim završnim fazama. Ma ne osjećaju se ljudi dobro, budimo sasvim iskreni. Vjerovali su, dakle, primi vas premijer, za ime Boga, primi vas ministar. Nekoliko puta, nešto potpišete i oni kažu ne.
Pa nisu zakon, oni rekli ne, nego da se rješava. Pa da. Evo, sljedeći tjedan će se ponovno sastati. Ne, ne, ispričavam se, gospođo Bilić-Kiselić. Rekli su ne, jer zakon o ravnopravnom odnosu liječnika nisu stavili sljedeće godine. Znači, ne postoji, a dogovorili su da ide u proceduru. Sljedeće godine ga nema, odnosno nove godine. Tekuće ga nema. Prevarili su. Pa naravno da se osjećaju prevareni. I naravno da zbog tog osjećaja, zbog osjećaja nesigurnosti, ali i plaće, svi živimo od plaće, budemo sasvim iskreni, svak živi od eura, od čega drugoga živiš, jel? Dakle, no. Idu vani, idu ka boljim uvjetima života i rada da svoj talent, svoje znanje, kompetencije i vještine ispune. A to je nešto što mi moramo omogućiti. Znanje, kompetencije i vještine napravi u Hrvatskoj, a ne u Dublinu, Chicagu ili ne znam već gdje ne. S druge strane, vidimo i ovi robovlasnički ugovori na koje se žale non-stop mladi liječnici. Iz ove kategorije, ovih 148 koliko je otišlo, ne znam, je li su isključivo mlade osobe? Oni, ili... oni čak i nisu. Oni nisu jer oni moraju vratiti to svoje bolnici na pamet govorili XY, Slavoniji, Dalmaciji, Gorskom Kotaru, moraju vratiti novac, tek onda mogu ići vani. Tako da se uvjeruje da taj postotak među njima vrlo, vrlo kako mali. To primjerice, ni, čak ni to nije riješeno, a to može... To je čas posla. To velim, zato mi nije jasno. Zašto se to stavlja po tepih? Ja uistinu ne znam, a na kraju njegovog priopćenja, barem danas koje sam ja vidio, on se hvali sa dvije stvari za ime bloga. Da je smanjio liste čekanja ispod 9 mjeseci. 9 mjeseci je trudnoća. Da. Moš misliti što si napravio, majstore. I drugo, da je napravio objedinjenu javnu nabavu koju sam ja 2013. pokrenuo, etablirao, a HDZ-ove vlade među vremenu raskolile da bi, vjerovatno, neki od njih imali svog interesa. I to mogu reći u kameru. Neki od njih imali svog interesa. Dobro, ali sad, s obzirom na sve ove nabrojane probleme koje su vaši kolega apostrofirali, činjenice da se 9 mjeseci nije očito ništa mrdnulo po tom pitanju, ako ministar tvrdi da je to sve u nekoj visokoj fazi završetka, da samo što nije politički, zbog čega se vlada uopće dovodi u tu situaciju, da u izbornoj godini ima cijele skupine, tu su sada i suci, koji su također imali svoje zahtjeve koji su im obećani do kraja prošle godine, pa se ni to nije realiziralo, prijete štrajkom i sad se tu nešto... Pitanje je percepcije uopće, pokušavaju li sada sve te skupine djelovati, ono, iskamčiti nešto za sebe. Kažem, ovo što spominju, liječnici su zbilja veliki problem. To je ogroman problem. Ja moram biti iskren da njima 9 mjeseci očito ne znači ništa. Kao što oni misle da Marko Marković može čekati 9 mjeseci na kolonoskopiju, a misle da ima rak debelog crijeva, njima 9 mjeseci što nisu pregovarali, što nisu proizveli neki akt, ne znači ništa. To je naprosto jedna lijena ekipa, nezainteresirana ekipa, kakva nikad nije postala u sustavu. Ti obećaš 1, 2, 3, ne napraviš ništa. Dapače, napraviš suprotno od onoga što si obećao. Dakle, brzi su na jeziku, slabi u praksi, dakle, kako što se kaže, res non verba, latinski, jel tako? Oni to očito zloupotrebljavaju, a ono što je činjenično stanje, da naprosto tu pomaka nema, ja tu naprosto ne vidim gdje ići dalje. S druge strane, ja moram biti iskren, to sam rekao par puta ovdje kod vas, da se divim pod navodnike vladi koja je odlučila promijeniti zakone plaće koeficijentima u izbornoj godini. Nešto što je 30 godina etablirano, a etablirano se odnosi nezdravstveno, zdravstveno osoblje, sestre, liječnici, znate, tajnica, ovo ono. Oni su krenuli u to i to će i košta glave. Iako, evo, nisam dugo... Pa pitanje je da li bi krenuli u to da nije bilo nacionalnog plana za oporavak i otpornosti. Tako je, upravo tako. To je jedna stvar. Zbog sluganskog mentaliteta i Brisela. Druga stvar, ova vlada koja je najviše uredba mijenjala... A upravo vam to kažem. Zbog sluganskog mentaliteta, kao što su zbog sluganskog mentaliteta sad odlučili centralizirati sve županijske bolnice. Zašto? Jer je naredio Brisel. Zašto idu ispod 270 dana, 9 mjeseci? Zato što je naredio Brisel. Inače bi bilo 540 dana. Bile bi dvije trudnoće. Boli ih briga. Ne zanima ih. Njih ne zanima, jer oni sebe rješavaju. I to je problem. Jer oni idu privatno, imaju privatne poliklinike. Jer rade privatno, oni i njihovi prijatelji. Dobro, evo, taj sluganski mentalitet, kao što vi kažete, ih je natjerao da se sada konačno neki red uvede u sustav državnih i javnih službi. Vi kažete da vas čudi što to rade u izbornoj godini, čude i mnoge druge. Međutim, vjerujete li da će se tu ipak sada kroz taj sustav neke stvari posložiti, biti bolje? Kako gledate na ovaj način na koji se uopće pregovara sa sindikatima? Jer ono što mnoge zbunjuje da, sad navodim primjer, tajnica u bolnici može biti plaćena slabije. Sa 100, a ova sa 115 i tako dalje. Ali odnos je, čuli ste njega, ako je istina, u što sumnjam, od 639%. Pa to je nemoguće. Za početak je to nemoguće. Za početak ja mislim da su ovi definitivno podcijenjeni, liječnici i sestre, 6%, a ovi 39
Čujte, ako jednako mi date 39%, onda ste njegovu inicijalnu traku promijenili. Ako trčite na 100 metara, ovaj je već na 39, pa on će pobijediti. Dakle, zamislite da tu u vašoj tvrtci se sad promijeni odnos da neko dobije 6% povećanja, neko 39%. Pa nije baš ovi koji su bili prije vas ili prije nas u zdravstvu bili tako glupi da su nekoga ubijali, a nekome davali. Nemoguće. Dakle, nemoguća visija. Osobito zato što postoje granski kolektivni ugovori koji se svako nekoliko godina, svak brani svoje interese. Sestre svoje, liječnici svoje, nezdravstveno osoblje svoje. Prema tome, i time su pokazali da naprosto ne razumiju. Naprosto ne razumiju. Da, Briselin je naredio, da, oni su to slabo proveli. Dobro, ovaj veliki problem je i prekovremeni rad. Nije ni to, evo, vidjeli smo i čuli od gospodina Valuetića, riješeno je koje trebalo biti. Dakle, je li u ovom trenutku zaista svaki liječnik koji ulazi u te prekobrojne prekovremene u prekršaju? Mi imamo pravilo na klinici, barem koji smo uveli već dugo, dakle onaj koji je dežuran, nakon toga ne može ići, ne može raditi operacije, ne može raditi endoskopije, ne može zastavljati krvarenja, ne može ulaziti u nečije srce, ne može raditi stentove, može raditi ambulantu i na taj način čuvamo naš ljudski kapital, a to nam je ključ, to je ono, ljudski kapital, njihovo znanje, kompetencije, vještine i liječnika i sestara i svih ostalih. To čuvamo na takav način, a prekovremeni sati se moraju isplatiti svaki minut, svaka sekunda, mora, točka. Dobro, ali tu očito nedostaje jedno cjelovito zakonsko rješenje kako bi se taj prekovremeni rad legalizirao. Naravno, a to je obaveza ministra. Dakle, ja mislim, dakle, što je rekla, čini mi se, gospođa Ban, dakle, što je rekla 8 godina nečinjena, da budem ironična, bolje da nisu ništa činili, ne treba je ovaj uvod da bude ironična, to je naprosto činjenica. 8 godina nisu radili ništa. I sad je došlo, a obećavali su. A karma je ona stvar. Da. Dakle, karma je loša. Puno su pregovarali i sad je došlo na naplatu. Sad su to argumenti. Što god ministar kaže, Luti ćemo reći izvoli. Što god ministar kaže, Ban ćemo reći izvoli. Što god ministar kaže, mladi specijalisti, specijalizanti, kolega Marin, ne znam mu sad prezime, mladi naš liječnik će reći izvoli. Izvolite, gospodine ministre. Pa to ste popisali, to ste obećali. What's going on? Kad ćemo? Dobro, što onda ministar? Ministar kaže da radi, da hvali se tim nekim reformskim zahvatima. Ministar samo kaže, zadnje njegov priopćenje, ovaj tjedan je rekao da on moli i kumi ravnatelj već godinu i pol dana oko listi čekanja. Pa on ravnatelja riješi ovako, ako ga može riješiti. On ravnatelja riješi ovako, ako ga on ne sluša. On ravnatelja riješi za sekundu, ako on radi protiv njega. Samo ja mislim da on ne radi. Da su liste čekanja naprosto tu posljedica, između ostalog, privatnog rada, privatnih ordinacija, privatnog kapitala, osobito HDZ-ovih moćnika. Ne govorim liječnika, HDZ-ovih moćnika koji su uložili u privatne ordinacije. Ne u privatne, recimo, TV studije, nego u privatne ordinacije. Što hoćete reći da liste čekanja koje su službene po bolnicama zapravo su fiktivne? Da... Ne. Oni su napravljene iz razloga što su napravljene blok, usko grlo i deriviranje ka privatnoj praksi. Koliko ima ovih slučajeva da, recimo, se vi naručite za neki pregled i dobijete 5 termina različitih, za istu stvar. Imamo takav primjer ovoga, moja poznanica konkretno. Pa da, ali to je fascinantno. Mislim, ali kako je to moguće? Ja sam platio tu, ali to je namjerno, ja ne znam je li namjerno, ja sam ne da je namjerno. Ja sam sad platio ovdje parking na 702, druga zona. Pa ne mogu platiti na prvu, drugu i treću zonu. I tako već 15 godina. Pa to je rješivo jednom aplikacijom čas posla. A ti se možeš aplicirati na prvu, drugu, treću zonu u zdravstvu. Pa ne možeš. Ne možeš. Dobro, liste čekanja nisu problem samo ministra aktualnog, one su uvijek postojale. I u moje vrijeme, ali bile su ispod 100 dana. Pa i vi ste me napadali s razlogom, argumentirali, ali bile su ispod 100 dana. Sad su trudnoća, 270 dana. A tad nas je bilo 500 tisuća više, bilo je 5000 sestara manje, bilo je 1250 liječnika manje. Danas, 10 godina nakon toga, kada je pola miliona Hrvata manje, liste čekanja su veće nego ikada. I tu ne treba biti nikakav Einstein. Što onda ministar Beroš ostavlja iza sebe svom eventualnom nasljedniku? Spaljenu zemlju, liste čekanja. Znamo kakav je bio pomor, morbiditet i mortalitet u COVID-u. Ja bi s tim teško živio, iskreno, teško živio. O istinu, teško živio. Ostavlja to da je otišlo 150 liječnika. Teško živio i sa tom činjenicom. Dakle, naprosto ostavljaju za sebe spaljenu zemlju. I to je činjenično stanje. Zahvaljujući samo dobrim ravnateljima, a većina ravnatelja, barem onih bolnica kojih ja znam, KBC-ove, KB-ove, nikad bolja, imamo sustav u kojem je loše ministarstvo, a katastrofalan
ravnatelj HZZO. Nikad gori ravnatelj HZZO u povijesti 33 godine Hrvatske države. I to je ključ tih problema. I Plenkoviću se stvarno čudim što to nije riješio. S druge strane, već ste sami otvorili ovu temu oko vraćanja bolnica pod okrilje države, odnosno ta dodatna centralizacija, kažete to po nalogu Brisela. Da, NPO, potpisali majstori. Dakle, ministar kumi i moli, pročitajte priopćenje, molim vas, vi kaj jeste, ali pozivam naše gledatelje, gdje on kaže, molim, kumim ravnatelje, napadaj mi, ali znate šta, oni me ne slušaju. I sad mu dajemo 20 nešto novih ravnatelja, a ovaj nije sredio. Logika, prvi razred srednje škole. Ako ti ministre uzimaš županijske bolnice, rade dugove i uzimaš ih iz Požege u Zagreb, ok, onda kliničke bolnice koje prave dugove, neki Zagreba idu u Brisel. Vrlo jednostavno. Obaveza županija je primarna zdravstvena zaštita, sekundarna zdravstvena zaštita i školstvo. Ako ti ministre uzimaš bolnice, šta je sljedeće? Fuk će uzeti srednje škole. Županu Kolaru ili županu Mati Postavcu, najbolje naše županu, ostaje samo primarna zdravstvena zaštita, nema više bolnice. Znači, ostaćemo pučka škola osnovna, a Fuk će reći, čuj, ovaj je napravio, Beroš je uzeo bolnice, dajte meni srednje škole, dajte mi gimnazije. Pa nismo mi Zagreb, mi smo Hrvatska. Mi smo Hrvatska, regija, povijesno regija. Vidjeli ste jučer Međimurje, kad je bilo, 1919. prisjedinjenje napokon matici zemlji, nakon toga Istra. Dakle, postoje naše regije koje su bile teško dok su postali dio matice Hrvatske, posebito Međimurje i Istra. I sada im uzimamo njihovu bolnicu koju su oni nota bene sami napravili. Dakle, nonsens, glupost, ja se ufam se, zbilja, nadam se da će tu Miroslav Šeparović i ustavni suci poštovati u potpunosti članak 129 Ustava, u potpunosti, kao što su poštovali kod abortusa. Svaka čast. Većina njih je tamo, ajmo reći, desno orijentirana, ne mislim desno politički, nego konzervativno, ali su poštovali pravo žene na abortus. Ovdje trebaju poštovati pravo, obavezu, šta je županija. Jer pazite, oni uzimaju bolnicu, ali vlasništvo ostaje županiji. Matija Posavec, dakle, međimurski župan, ima tu bolnicu dalje pod sobom. Šta da on hoće da napravi tamo rekreacijski centar? Može. Može napraviti baze. Može napraviti što ga god volja. Jer to je njegova zemlja u ZK knjigama. Dakle, nonsens. Loše. Bilo je tih intencija... Dobro, navodite gospodina Posavca, odnosno međimursku bolnicu, koja je uspješna. Oni su puno tamo ulagali, ali nije baš to neki svjetli primjer ili nekakva prosjek u Hrvatskoj kako se upravlja. Upravo tako. Ja sam ministru predložio u Saboru. Ostavite bolnice koje same dobro funkcioniraju, a to su osobito Međimurska, Varaždinska, Zabok, osobito, Pulska, a one bolnice koje ne mogu to napraviti, pa njih centralizirajte. Nema problema. Dajte županima da ih sami odluče. Napravite im clean start i recite, dajemo vam bolnicu, zaboravite više na nas, ili hoćete, bio to HDZ ili non-HDZ. A one koje ne mogu... Dobro, bi se tu opet isto bilo, nisu onda svi jednako u pravnom pogledu? Ne. Onda su baš pravedno. Jer postoje neke bolnice, a te ovih pet istih bolnica, između ostalo. Pa dobro, Knin, nije isto Oguli, da Našice, županija Nova Gradiška, financira, pa mislim, bolnički sustav opterećuje proračun svake lokalne jedinice. Svi se financiramo iz HZZO-a. Ključ rješenja je samo jedan. Ukinimo limite i koliko napraviš, toliko zaradiš. Točka. Koliko napraviš, toliko zaradiš. I pustimo to na takozvano tržište, iako su cijene naše grada u bolnici male. I onda ćemo vidjeti da su te bolnice, Čakovec, Varaždin, Zabok, odlične, a te neke druge bolnice možda su dobre, ne možda, sigurno su dobre, ali nema ljudi. I tu država ulaže. Tu država kaže financira. A pustite ove druge da se razmašu, pustite ove druge da napokon profunkcioniraju. Vrlo kratko još je, po vašem mišljenju, kada bi mogli biti parlamentarni izbori? To je potpuno jasno, da ni 29. četvrtog, 5. petog, najdalje 12. petog. Zašto? Idu plaće. Čujte ministra Beroša, ako će neko dobiti, daj Bože, da će svi dobiti 40% veću plaću, 15. ili 20. četvrtoga, čujte. Biće mu drago. Oni koji vole avijaciju, još ako dođu u Rafali, a Rafali mogu doći uvijek. Da. To vam je valjda jasno. Rafali će doći 5 dana prije ili 5 dana poslije. To je sve maskiranje, relaksiranje. Slušam vašu prethodnicu, to je relaksiranje. To je naprosto apsolutno jedini mogući moment da se naprave izbori. Vidite situaciju u Njemačkoj. Ministra poljoprivrede ne puštaju strajk u jednoj uređenoj demokraciji. Demonstracija je osnova. Demonstracija je osnova demokracije. Ti moraš demonstrirati, ti moraš štrajkat, ali ne možeš braniti hodanje. To nije to. To su meni napravili, nama, u Vukovaru dvije kolone. To je druga stvar.
Ja sam mislio, ok, mi smo mlada demokracija. To se dešava u Njemačkoj. Ne daju ministru izaći iz trajekta. I misle da će Njemci doći na Jadran. Pa, sumnjam. Sumnjam. Tako da izbori u rujnu, sa lošom sezonom, daj Bože da bude dobra. Sa slabijom sezonom, daj Bože da bude najbolja do sada. Sumnjam. Jasno je sve. Hvala vam lijepo na današnjem gostovanju. I dajte Bože da budemo 40% veća plaća i vama i meni. Navijamo svi za to. Hvala vam lijepo.